istražujemo temeljne vrijednosti Europske unije i zašto su važne u sveučilišnom okruženju, posebno za mentore koji rade s ukrajinskim studentima. 6 temeljnih vrijednosti kako su definirane u članku 2 Ugovora o Europskoj uniji su ljudsko dostojanstvo, sloboda, demokracija, jednakost, vladavina prava i ljudska prava. Prođemo ih ukratko korak po korak, ali još važnije, shvatimo kako one izgledaju u praksi i kako se odnose na svakodnevno iskustvo studenata. Prvo, ljudsko dostojanstvo. Ljudsko dostojanstvo znači prepoznavanje urođene vrijednosti svake osobe. U sveučilišnom kontekstu dostojanstvo se očituje kroz potpuno poštivanje u komunikaciju, prepoznavanje različitih iskustava, pružanje prostora za glas studenata, izbjegavanje predrasuda i pretpostavki. Rezultati naših istraživanja pokazuju kako su studenti koji su se osjećali uključeno, imali pozitivne interakcije s kolegama i osobljem sveučilišta prijavili i višu dobrobit te jači osjećaj pripadnosti Europskoj uniji. Ovo pokazuje da dostojanstvo studenti doživljavaju u malim, svakodnevnim akademskim trenucima. Drugo, sloboda. Sloboda uključuje akademsku slobodu, slobodu izražavanja i slobodu mišljenja. Za tutore to znači poticanje otvorenog dijaloga, pružanje prostora za različite perspektive, dopuštanje studentima da izraze nesigurnost ili neslaganje. Za ukrajinske studente koji mogu dolaziti iz vrlo stresnih ili restriktivnih okruženja, osjećaj sigurnosti i slobode ključan je za prilagodbu i dobrobit. Treće, demokracija. Demokracija u visokom obrazovanju znači sudjelovanje, ne samo političku uključenost. Primjeri uključuju uključivanje studenata u odluke o kolegijima, prikupljanje povratnih informacija i njihovo uzimanje u obzir, zajedničko kreiranje nastavnih aktivnosti i davanje glasa studentima u akademskim pitanjima. Ukras-Stud pokazuje da studenti koji imaju više pozitivnih interakcija u akademskoj zajednici prijavljuju bolju psihološku dobrobit. Sudjelovanje podržava ovaj osjećaj povezanosti. Četvrto, jednakost. Jednakost znači jednako postupanje, jednake prilike i pravednost. U praksi to uključuje transparentno ocjenjivanje, jasna očekivanja, pristupačne materijale za studente višejezičnih sredina, pravedne procedure. Rezultati Ukras-Stud istraživanja ukazuju kako su negativne interakcije s lokalnim stanovništvom povezane s nižom dobrobiti. Ovo naglašava koliko je ključna jednakost i pozitivna suradnja s članovima lokalne zajednice za ranjive skupine. Peto, vladavina prava. Vladavina prava na sveučilištima očituje se kroz jasnost procedura, predvidiva pravila, transparentnost u donošenju odluka i pravedne postupke žalbi. Jasne upute i dosljedna primjena pravila pomažu smanjiti anksioznost i povećati povjerenje. I šesto, ljudska prava. Relevantna prava u visokom obrazovanju uključuju pravo na obrazovanje, nezavisnost od diskriminacije, akademsku slobodu, pristup podršci, pravo na osjećaj sigurnosti. Za ukrajinske studente koji mogu nositi teret sukoba ili prisilnog priseljenja, pravo na sigurnost i podršku je posebno značajno. Zašto su ove vrijednosti važne za tutore? Zato što studenti ne uče vrijednosti Europske unije kroz dokumente, oni ih uče kroz iskustvo. Svaka konzultacija, svaka odluka o ocjenjivanju, svaka grupa aktivnost šalje poruku o tome. Poštuje li se dostojanstvo? Je li sudjelovanje moguće? Jesu li pravila jasna? Je li diskriminacija odsutna? Je li podrška dostupna? A tutori su primarni tumači vrijednosti Europske unije. Poziv na akciju. Odaberite jednu vrijednost Europske unije i pregledajte jedno područje svog poučavanja ili mentorstva gdje možete ojačati. Na primjer, može li se jednakost ojačati jasnim kriterijima? Može li se demokracija ojačati zajedničkim kreiranjem aktivnosti sa studentima? Može li se sloboda podržati poticanjem otvorenije rasprave? Male prilagodbe mogu učiniti vrijednosti Europske unije dijelom svakodnevnog akademskog života. Hvala i vidimo se na sljedećoj lekciji.